Novi tobogan i ljuljačke klackalice. Pitali smo mališani je li obnovljeno igralište i ispunilo njihova očekivanja. A jesi ti nama jako uzbuđena danas? Da. Zašto? Svaki put kad vidim nečija lica, uvijek se jako sretna. I onda budem jako sretna, pa zato što... Novo igralište ste tu. Da. I šta ti se najviše sviđa? Pa najviše mi se sviđa tobogan i naravno. Ti lijepo? Da. Što ti je najljepše? Pa tobogan. A s kim se najviše voliš igrati? Sa Sofijom. Naravno, to smo mogli i pretpostaviti. Htio bi igrati košarku, htio bi se igrati onako često. I tako. Sviđa mi se što je ljepše, tako da pa došle su nove ljulje, prije su bile stare. I tako što je došao novi tobogan i sve te klackalice. I to mi se sve sviđa, zato što sad pizla puno ljepše i puno šarenije. A za što su između ostali zaduženi bili djelatnici Unikoma? Asfaltirali smo 400 metara kvadratnih, odnosno novi asfalt je došao na taj dio, starog igrališta što je bio. I nogostup smo proširili dole da se spaja na nogostup koji zapravo ide na ovaj što presica sjenjak. Radili smo u umjetnu travu gdje smo pritom pazili na svo korijenje stabala, to se može vidjeti iz priloženog. Tu su i nove klupe i koševi. Jako smo sretni što je ovo dodana vrijednost upravo za kvalitetu života u našoj gradskoj četvrti i vjerujemo da evo, prošle godine kada smo otvorili košarkaško igralište, ove godine već drugi projekt, to je ovo veliko moderno dječje igralište, u idućoj godini planiramo još obnovu još nekih drugih igrališta. Ovo dječje igralište u koje smo uložili 122.000 eura, radove su izvele dvije gradske tvrtke, Unikom i Sportski objekti. Izuzetno nam je drago da je igralište puno djece. Naime, stavili smo novu opremu za djecu do 3 godine i za djecu od 3 do 11 godina. Kao što možete vidjeti, nova antistres podloga, nova igrala. U neposrednoj blizini igrališta zasađeno je 30 novih stabala. Isto tako u planu je nadogradnja vrtića Sjenčica. A na uskim njivama gradit će se novi vrtić, istaknuo je gradonačelnik. Dodaši kako je predviđena i obnova kolnika u ulici Brune Bjelinskog, kao i druga ulaganja u četvrt Novi grad.